Gospodine Plenkoviću, dobro večer i dobrodošli u Dnevnik Hrvatske televizije. Dobro večer, hvala na pozivu. Vratili ste se iz Rima gdje je obilježen 60. rođendan Europske unije, potpisana je dakle deklaracija za budućnost u kojoj stoji prema jednom članku kako će se djelovati zajedno različitim ritmom i intenzitetom kada je to potrebno. Idemo li mi prema Europi više brzina ipak u konačnici? Prije svega želim reći da je atmosfera i ukupno ozračje koje je vladalo jučer i danas u Rimu, prijem kod Svetog Oca, pape Franje bio je sjajan, baš jedan poticajne poruke koje nam je dao i poruke i nade i otvorenosti i solidarnosti, okrenutosti i budućnosti. A danas ovaj dokument, Rimska deklaracija, Rimska agenda, mislim da ima dva elementa. Jedan je realan, dakle ipak ga usvajamo u vrijeme ne samo 60. obljetnice koja je uistinu bila vrlo svečana, ali ipak u kontekstu najavljene notifikacije Ujedinjene Kraljevine da namjerava aktivirati članak 50, dakle izlazak iz Europske unije, a s druge strane ambiciozan. Referenca na Europu više brzina je po meni jedna više desetljetna rasprava koja, evo kad gledate malo institucionalne okvire unije, se vodi zadnjih 30 godina. Ta više brzinska Europa postoji danas, šengenski prostor, eurozona, pojačana suradnja, domene obrane, domena niz drugih pitanja. Ono što je važno, danas je to vrlo precizno konstatirano da one zemlje koje žele tješnije surađivati i ići u dublju integraciju to mogu, ali da je taj proces od početka otvoren za sve. Prema tome nema nikakvog kriterija onih koji su utemeljitelji, veliki, moćni, bogati, da idu brže, odlučuju za druge, onda se mali i malo manje financijski snažni kasnije priključuju. Naprotiv, upravo taj aspekt uključivosti i voluntarizma, onaj ko želi ići dalje je tu. Mi smo insistirali i na ulozi nacionalnih država, nacionalnih parlamenata, načelu supsidijarnosti, porukama otvorenosti za daljnje proširenje Europske unije, posebno zbog zemalja u našem susjedstvu, Bosne i Hercegovine, položaja hrvatskog naroda i drugih konstitutivnih naroda. Sve su to elementi o kojima smo proteklim danima vodili razgovore i mislim da je deklaracija sveobuhvatna i dobra, ali i realna u ovom trenutku. Vrlo kratko, znači li ona i više fleksibilnosti Europske unije? Pa sigurno, ona znači prije svega koncentriranje na ono što nam je bitno. Ono što nam je bitno nam je i unutarnja i vanjska sigurnost, dakle suočavanje s prijetnjama terorizmom, organiziranog kriminala, izbjegličko-migracijske krize, promijenjenih globalnih okolnosti, zbivanja na sjeveru Afrike, Bliskom istoku, veći fokus na gospodarstvo, na razvoj, na korist od europskog proračuna za europske građane. To je ono što Hrvatska mora pokazati, dakle apsorpcija sredstava i zajedničkih politika, mladi, obrazovanje, sve su te teme koje su spomenute, plus socijalna Europa, dakle provedba načela solidarnosti i naravno Europa koja je važan globalni akter, a da bi to mogli moramo jačati prije svega europsku obranu i sigurnost. I signal koji je Hrvatska poslala povećanjem sredstava u svom obrambenom proračunu je signal upravo na tragu onoga što se iz rimske agende očekuje u drugim zemljama. Idemo sada na set unutarnjih političkih pitanja. Agrokor je naravno i dalje u središtu pozornosti. Zakon o sistemski važnim kompanijama, tvrdi ministrica Dalić, nema veze s tom dakle kompanijom. Ajmo drugačije pitanje postaviti. Kroji li se ovaj zakon po mjeri Agrokora? Prije svega želim reći da se vlada ponaša izrazito odgovorno kada je riječ o procesima koji su vezani za koncern Agrokor, za našu najveću kompaniju koja u Hrvatskoj i susjednim zemljama zapošljava oko 60.000 ljudi. I kada je riječ o komunikaciji, kada je riječ o svojevrsnoj poruci poslovnoj zajednici, financijskim tržištima, sve što smo do sad napravili u dijalogu sa samom kompanijom, vjerovnicima, dobavljačima, rađeno je na vrlo obazriv i postupan način. Ono što također kao odgovorna vlada želimo, a poučeni iskustvima nekih drugih zemalja Europske unije, koje su također bile nekad suočene sa krizom u onim velikim sustavima poslovnim koji imaju efekte na gospodarstvo i na financijski sustav zemlje, želimo napraviti jedan novi pravni, dakle institucionalni okvir koji nam može omogućiti da kompanijama koje su određene veličine, određenih obveza koje nisu u stanju u nekom trenutku adekvatno servisirati, da se one angažiraju prije svega ostvarivanju tri temeljna cilja. Jedan je nova, svježa likvidnost, drugi je pravo, adekvatno restrukturiranje i treće je održivost poslovanja, a da pritom se nađu mehanizmi kako da se riješe obveze prema dobavljačima, a da zaposlenici i dalje budu zaposleni. To je ključ našeg promišljanja u ovom trenutku. Znate, obični građani obično postavljaju jedno ključno pitanje, to je zapravo pitanje
koje sve muči, a to je hoćemo li zapravo mi vraćati te dugove. Dakle, država će se uplest, riješiti problem, a porezni obveznici će vraćati dugove Agrokora. Ne, to vrlo čvrsto i odlučno kažem, takvog straha i takve bojazni nema. Koristimo najbolje prakse i drugih zemalja. Agrokor je kompanija u privatnom vlasništvu. Vlasništvo je zaštićeno i hrvatskim ustavom, kao i sloboda poduzetništva. Ono što mi kao vlada i kao država želimo napraviti okvir u kojem bi se izbjegli upravo scenariji koji bi mogli imati negativne efekte na ukupno gospodarstvo, pa u konačnici i neke ovakve interpretacije koje kruže. Obrnuto, sve što mi radimo trebalo bi spriječiti bilo kakav takav scenarij. Šaljete li time poruku da određeni zakonski okvir koji je sada na snazi zapravo ne uređuje tu problematiku na određen način dobro? Pa mi ga želimo osnažiti, budući da ovakvu situaciju o kojoj trenutno raspravljamo mi u Hrvatskoj nismo imali. I vodeći računa o tome da su i druge zemlje u ovakvim situacijama posezale za posebnim pravnim okvirima, mislimo da je to najprimjereniji način koji naravno mora biti u skladu i sa našim propisima, Ustavom prije svega, a u skladu i sa pravnom stečevinom Europske unije, i u tome su nam naši europski prijatelji spremni dati i stručnu potporu. Zahuktala se kampanja za lokalne izbore, nikada više kandidata, pa i za grad Zagreb. HDZ stoji iza Drage Prgometa, no Bruno Esih je istaknula svoju kandidaturu. Vi ste svojedobno najavili kako ćete s njom razgovarati. Jeste li se susreli s njom? Pa vidjeli smo se na klubu nekoliko puta proteklih mjeseci, imam praksu redovitog dolaska na klub, ali nismo razgovarali nikada o lokalnim izborima, niti smo u vrijeme sastavljanja lista to spominjali. Moram priznati da nisam stekao dojam da je uopće zainteresirana biti kandidat na lokalnim izborima, niti da se do sada na bilo koji način bavila, recimo to tako, komunalnim pitanjima. Tako da je to očito nekakva evolucija stajališta koja se dogodila u međuvremenu. Hoće li oni koji podupiru druge kandidate ili koji su na neovisnim listama, a bili su na listi HDZ-a za parlament, zbog toga snositi posljedice? Pa prije svega ja želim reći da će HDZ kao stranka koja ima daleko najveću popularnost u ovom trenutku, najbolji rejting, koja je dobila veliko povjerenje na izborima 11. rujna, koji ima sjajne kandidate u velikim urbanim sredinama, Drago Prgomet u Zagrebu, Andro Krstulović Opara u Splitu, Ivana Šojat u Osijeku, Kristijan Staničić u Rijeci, imat ćemo veći broj župana nego do sada, da očekuje od cijelog svog članstva, svih naših simpatizera, da snažno, čvrsto, angažirano podupru naše kandidate koje su iznjedrile i lokalne organizacije. Prema tome, svi oni koji namjeravaju javno govoriti da žele nekakvo po njima autentičnu verziju HDZ-a, da pretendiraju na HDZ-ovo biračko tijelo, prije svega se varaju, a od svih naših članica i članova, posebno onih koji su izabrani na visoke dužnosti u HDZ-u, očekujem da podrže naše kandidate, maksimalnu lojalnost i angažman u kampanji. Oni koji to ne budu radili, snosit će posljedice. I na kraju moram vas pitati, jučer nogomet je spektakl u Maksimiru, dobra utakmica, ali još puno bolje ozračje, potvrda da Hrvatska i navijači mogu i drugačije. Čestitam prije svega našoj reprezentaciji, vodstvu, treneru. Mislim da je to krasan uspjeh i još jedan korak naprijed prema kvalifikacijama. Drago mi je da je utakmica s Ukrajinom, koja je naša prijateljska zemlja, protekao u tako lijepom sportskom fer ozračju i navijanju. Hrvatska je pokazala zrelost, ozbiljnost, upravo ono što sam apelirao prije nekoliko dana, i vjerujem da je ovo jedan dobar primjer kojeg trebamo slijediti uopće kada je riječ o sportskim nadmetanjima, spriječiti sve oblike huliganizma i divljaštvo na stadionima. To je naš cilj. Hrvatska je civilizirana zemlja. Ja želim da se to vidi i na međunarodnom planu, a sport je jedan od primjera kada se to najviše zrcali. Gospodine Plenkoviću, hvala vam lijepa na gostovanju u Dnevniku. Hvala vama.